Znači imamo uh, 3-5-2 i 3-4-3. S smo se složili u obrani koji trebaju biti. Meni četvorica u vezi su Morgan Gibbs White, uh, Hugh Minson, Jaro Boven i... Madison. Kom je četvrti? Madison, tako je. I to mi je prednost nad još jednim veznjak. Ne znam koji peti veznjak može biti uopće da, da mi donese prednost nad, ne znam, Cartonom Morrisom koji mi je treći u napadu. Ili uh, Muniz iz Fulama ili David Atrofofana iz Brnlija kao neka treća opcija u napadu. Dve fiks u napadu su Votkin, toni, To se svi možemo složiti. Uh, ja dajem tu prednost Morisu kao trećem napadaču nego bilo kojem petom veznjaku osim ove četvorice. Uh, to sve. Kontra. Čekam da, da me bubneš pa da imam repliku. Ne? Uh, da, tri obrane, to se slažemo. To će biti Dauti regijon.